Nažalost, posljednje 4 godine se raspravlja tko s kim hoće, tko s kim neće i plasiraju se informacije kako je oporba jalova i slaba. A sad ste i vi svjedoci koliko je oporba jaka i snažna, nije uopće jalova i vrlo detaljno i vrlo, kako bih rekla, ažurirano prati sve što se događa u zemlji i nudi svoja rješenja. Međutim, ta rješenja nisu bila javnosti zanimljiva, što je razumljivo. Naravno da se uvijek interes javnosti nekako skrene kao onome tko je kome što rekao, tko je koga za što kritizirao. Vidjeli smo kako funkcionira dio medija, a vidjeli smo to iz afere mreža, vidjeli smo to iz prepiske šefice, pa najjače medijske kuće, naravno prepiske na temu izvlačenja sredstava iz proračuna u korist te medijske kuće, gdje se onda za uzvrat taj medij suzdržava od kritike vlade, dakle vladajućih, što je zapravo osnovna uloga medija. Dakle, ne bih se nikako složila da oporba, odnosno SDP, govorit ću ime SDP-a, nije spreman na izbore, itekako smo spremni i zbog toga smo u osnovnom još u prosincu zatražili raspravu o raspuštanju Sabora, itekako smo spremni i otvoreni za suradnju sa svakim ko će doprinijeti ostvarenju našeg cilja, a cilj je srušiti koruptivnu mrežu HDZ-a koja se hrani i ne prestaje na leđima hrvatskih građana, haračeći ovom zemljom. Prije 24 sata točno je predsjednik SDP-a govorio detaljno na tu temu i nemam potrebe se ponovno referirati na to. I meni je nevjerojatno da su mediji iz dana u dan zainteresirani za pitanje s kim će SDP koalirati, a nitko nije zainteresiran za to s kim će HDZ koalirati. Kako je stanje u HDZ-u? Pa nisam primijetila baš napise, ali meni bi evo bilo zanimljivo vidjeti s kim će to HDZ koalirati. Ostali su sami, što se kaže, ko prst. Dakle, SDP je pokazao već, SDP je već pokazao odavno odgovornost, vi ste svjedoci tome, i ponudio rješenje koje je najefikasnije u rušenju ovakve koruptivne vladavine, koruptivnog režima Andreja Plenkovića, a i dalje ostaje na toj liniji svoje odgovornosti. Mi ne samo da smo odgovorni u tom dijelu, nego smo i odgovorni motivirati, i to ćemo i učiniti, građane Republike Hrvatske, posebno one neodlučne, one koji promatraju, kojima se gadi ovo što gledaju i kuda zemlja ide, a to je čak 2/3 građana, ako ćemo vjerovati onim anketama, međutim u Hrvatskoj teško možemo ičemu takvome i vjerovati, s obzirom da se sve plaća od strane Plenkovićeve ruke i ostajemo na toj liniji. Dakle, naša odgovornost kao stranke, najjače stranke ljevice, ponuditi najefikasnije rješenje i najefikasnije rješenja za bolji život građana Hrvatske. I to i činimo. O tome je pričao jučer i sam predsjednik Peđa Grbin, neću se ponavljati. Dakle, svi oni koji mogu doprinijeti cilju rušenja HDZ-a, a vi jako dobro znate koji su to ljudi, i koji prihvaćaju okosnicu funkcioniranja rada i postojanja SDP-a, a to su ljudska prava, vladavina prava i rušenje kriminala, kriminalne mreže Andreja Plenkovića, su dobro došli za razgovore sa SDP-om. Mi smo ti koji smo najjača stranka ljevice i mi smo ti koji smo dužni okupiti najširi front koji će se suprotstaviti ovakvom kriminalu.